Evropska komisija pokrenula istragu protiv TikToka zbog navodnog kršenja pravila Evropske unije o zaštiti dece i transparentnosti oglašavanja na toj društvenoj mreži. Komisija istražuje da li algoritmi TikToka stvaraju zavisnost ili pojavu takozvanog efekta zečje rupe, koja čini se da satima ne možemo da se odvojimo od računara ili od pametnog telefona. I je li TikTok jedina društvena mreža sa ovom zamkom ili zečjih rupa? Ima i na Facebooku, Instagramu i na drugim mrežama. Kako kontrolisati vreme provedeno na njima i koji su signali da smo postali zavisnici društvenih mreža? Jesu li deca najugroženija i na koji način možemo da kontrolišemo vreme koje ona provode na internetu? Kako izgleda lečenje od ove zavisnosti, koliko traje? Moj gost u Uranku je Zoran Crnjanin, rukovodilac psihološke službe u jednoj od specijalnih psihijatrijskih bolnica, koji će nam danas odgovoriti na ova, ali još mnoga druga pitanja koja muče pre svega roditelji. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Prvo mi objasnite ovaj efekat zečje rupe. Efekat zečje rupe odnosi se na fenomen da korisnici prosto budu uvučeni u konzumaciju sadržaja koji se prikazuje shodno njihovim interesovanjima i tako zapravo provedu mnogo više vremena od onog koji su planirali da provedu na toj nekoj socijalnoj mreži. A ti algoritmi, kako oni funkcionišu? Algoritmi funkcionišu, ja mogu kao laik da odgovorim na to pitanje, jer ja nisam programer i ne bojim se. To nas i interesuje, jer ako nam programer odgovori, ništa nećemo ni razumeti. Razumem, tako je. Pa funkcionišu tako, koliko sam ja uspeo da shvatim, tako što prikazuju sadržaj i prepoznaju koji sadržaj vi konzumirate i koji privlači vaše interesovanje i onda vam takav sadržaj i prikazuju. I time nekako vas uvlače u to da koristite tu socijalnu mrežu duže od onoga što ste planirali i da time gubite kontrolu nad upotrebom. Dobro, je li to ono kada mi odemo na, ja nemam TikTok pa ću pričati na osnovu Instagrama, odete na Instagram, pogledate nešto ili odete, tražite, ne znam, negde hoćete da putujete pa tražite određenu destinaciju i onda ne prođe ni 15 minuta krenu da vas bombarduju samo sa tim i sličnim informacijama. Je li to to? Da, algoritam prepozna sa kojim sadržajem vi dolazite u interakciju. Šta onako rečeno lajkujete, jel? Da gledaoci znaju o čemu govorimo. Tako da ako na TikToku recimo lajkujete i dolazite u interakciju sa sadržajem koji se tiče mode, vama će se češće prikazivati sadržaji koji su povezani sa modom. Ali nekako meni se čini da to nije samo karakteristika TikToka, da to koriste i druge socijalne mreže, naravno. Dobro. I odrasli također ne mogu da se odvoje od interneta, nisu samo deca podložna toj zavisnosti, ne mogu oni ni od društvenih mreža i koliko je taj problem izražen kod dece, ima li neki uzrast u kojem se oni najlakše uvuku u tu zečju rupu? Ili su svi podložni? Pa svi su podložni. Naravno, postoje neki kritični periodi u kojima je veća verovatnoća da dođe do problematičnog korišćenja, odnosno zavisnosti. Generalno, kad govorimo o svim zavisnostima, to je period kasne i rane adolescencije i taj neki period detinjstva. Detinjstvo je inače podložno prosto za razvijanje bolesti zavisnosti, upravo iz tih nekih karakteristika samog razvojnog perioda. Deca teže identifikaciji, teže tome da imaju nekog svog idola, TikTok je sa tim izazovima i influencerima vrlo nekako podložno tle na kojem deca mogu ta svoja interesovanja da zadovolje. Deca vole da eksperimentišu, deca vole nepoznato, deca vole da istražuju. Socijalne mreže prosto nude sve to na tacni. Da, ali deca nisu svesna težine i važnosti onoga što istražuju i onoga u čemu eksperimentišu. Apsolutno. A dobro, i svi roditelji koji nas sad gledaju kažu, dobro, kako ja onda da se postavim kada on meni traži da mu ja instaliram neku od društvenih mreža na telefon, na računar, šta on treba da mu kaže? Ja nisam zagovornik zabrane. Mislim da zabrana nije prosto uvremenjena za vreme u kojem mi živimo. Socijalne mreže su postale sastavni deo života, korišćenje interneta, online prisustvo je postalo sastavni deo života i tek će biti. Evo i mi nekako sudimo svemu tome iz naših cipela, jer smo mi odrastali u nekom, bar ja, u nekom periodu kad internet nije bio dostupan i na osnovu toga prosuđujemo, ali za ove mlade ljude koji danas odrastaju, on je sasvim normalna stvar. A šta hoćete sad da mi kažete? Ili mislite da će za 15 godina ovi mladi ljudi koji odrastaju iz društvene mreže biti roditelji koji će se bolje snaći u toj situaciji? Nisam siguran. Ono što jeste moje mišljenje jeste da to treba da bude na neki način kontrolisano od strane roditelja. A ko određuje meru kontrole? To je najgore, znate. Svi kažu mera je odlika inteligentnih ljudi. Sad, neki smo manje, neki više inteligentni. I kako vi sad da odredite meru, kako ćete detetu i koliko da dozvolite? Pa ne postoji zvanično propisana mera još uvek. Postoje određene preporuke. Šta bi bilo... I šta kažu preporuke? Preporuke kažu da za decu uzrasta do 2 godine apsolutno nije preporučljivo i ne treba davati modernu tehnologiju. Znači ono kad roditelji daju detetu telefon, on gleda tamo neke crtače i tako jedi. Jedino može da jede, mirno je tada, to nikako ne dolazi u obzir. Apsolutno ne, ako ćemo s neke profesionalne tačke gledišta. Za decu do 5 godina to je do sat vremena, za decu uzrasta od 5 pa nadalje, sat do 2 dnevno, za one sadržaje koji nisu u edukativne svrhe. Danas se dosta koristi moderna tehnologija u procesu obrazovanja, znači za te neke sadržaje koji se tiču zabave, sat do 2 dnevno. Dobro. I pošto vi ne možete da ispratite da li je to bilo sat dnevno, morate na neki način da prepoznate da li smo ušli u tu zavisnost i da li smo preterali. Imaju li neki signali koji vam na to ukazuju? Zavisnost se ne definiše preko vremena provedenog na društvenim mrežama, onako govoreći stručno, zapravo ni ne postoji zavisnost od interneta i nije prepoznata trenutno ni u međunarodnoj klasifikaciji bolesti, niti u dijagnostičkom i statističkom priručniku Američke psihijatrijske asocijacije. Tako da zvanično mi ne govorimo o bolestima zavisnostima, iako mi koji se bavimo bolestima zavisnostima i tekako prepoznajemo to kao zavisnost. Dobra, šta u praksi? Šta su vam parametri, ako ste mi malo pre rekli, ništa nije definisano precizno, šta su vama parametri da situacija nije dobra? Pa posledice. Da li dolazi do povećane distraktibilnosti u onim situacijama kada i iritabilnosti u onim situacijama kada dolazi do odvajanja od tehnologije, odnosno kad korisnik prekine da konzumira taj sadržaj na internetu, da li dolazi do zapostavljanja drugih obaveza školskih, porodičnih, socijalnih zbog korišćenja tehnologije, da li dolazi do učestalih misli i preokupiranost mislima o korišćenju interneta, da li dolazi do onog apstencijalnog sindroma. Evo, prosto definišemo preko posledica, a ne preko vremena provedenog. Dobro, i kada posmatramo u odnosu na druge bolesti zavisnosti, jesmo li mi u zabludi ako pomislimo da je ova najbezazlenija? Pa nisam siguran da li je najbezazlenija, jer kod drugih bolesti zavisnosti imamo pravilo da je terapijski cilj, odnosno cilj lečenja uspostavljanje potpune apstinencije. Ja verujem da to ovde nije slučaj. Znači, ovde moramo da redefinišemo šta bi bio cilj lečenja. A postoji li ovde apstinencijalna kriza? Apsolutno postoji. Kako se izražava? Primetit ćete kod dece one tantrume, bes, kada dolazi do prekida korišćenja interneta, igrica, mobilnih telefona, jer prosto reagujemo tom nekom pojačanom emocionalnošću, depresija, anksioznost, prosto emocionalne posledice. Ima li korišćenje medikamenata ovde? Korišćenje medikamenta nije terapija izbora za ovaj problem, nego je psihoterapija, porodična psihoterapija, kognitivno-bihevioralna psihoterapija, terapija izbora. I za kraj mi recite, ako je neko prošao sve ovo, bio na tretmanu, lečio se ovim načinom kako ste rekli, šta su prvi znaci koji vam potvrđuju da je izlečen? Da se uspostavi kontrola nad korišćenjem sadržaja koji se konzumira putem interneta. Prosto da da to postane u onim okvirima socijalno prihvatljivog, da se osoba reintegriše u stvaran život, da prosto po istim onim kriterijima po kojima smo procenjivali da li problem postoje. A šta se savjetuje roditeljima? Kako da prate to? Da li je sve izlečeno kako treba ili opet postoji mogućnost povratka, jel? Apsolutno, kao i kod svake zavisnosti, sve zavisnosti su recidiventne. Roditelji pre svega treba da pruže dobar primer deci, sopstvenim korišćenjem socijalnih medija, sopstvenim korišćenjem modernih tehnologija, da učestvuju sa decom u izboru tih aplikacija, u posmatranju sadržaja koje ta deca konzumiraju i u razgovoru sa tom decom u vezi tog sadržaja koje oni konzumiraju. Znači da se slušamo i da se čujemo. Da se slušamo, da se čujemo, da zajedno sa decom učestvujemo u... Da radimo neke pametnije stvari, a ne telefon u ruke oni, u telefon mi i ko duže izdrži. Apsolutno. Hvala vam. Hvala vam.